25. novembra. O-kanal. Gledaj i uživaj. Dobar dan, poštovani gledaoci. Kako zatvoriti kamp Vučjak kod Bihaća? Rješenje traže i predstavnici Evropske komisije. Posjetili su Bihać i sastali se sa lokalnim vlastima. Prioritet je, kažu, izmještanje migranata iz Vučjaka i smještaj u adekvatniji prostor. Trenutno se razmatraju dvije nove lokacije. Hitno mora doći do izmještanja migranata iz Vučjaka, Bire i Mirala, ali i do kontrolisanog priliva u ovaj dio države, jasno su poručili vlasti Bihaća evropskim parlamentarcima. Evropljani nude finansijsku pomoć. Do sada je, kažu, utrošeno 18 milijuna eura, a isto toliko će biti potrošeno na nove dvije lokacije. Građani ovoga kantona su jasno poslali poruku da Bira i Miral moraju ići van. Skupština kantona je jasno kazala prije nekoliko mjeseci da se mora ići van. Meni je žao što su svi u ovome procesu zakazali i što svi nisu slušali od oktobra prošle godine šta smo jasno govorili. Što se od Brisela nije učinilo ništa i što smo se doveli u ovakvu situaciju da smo potrošili cijelo proljeće i cijelo ljeto, a govorili smo da se ništa nije uradilo. Kako bi se rasteretio Vučjak, identifikovano su dva nova centra, jedan u Sarajevo, drugi u Tuzli. Trenutno se vrši procjena kapaciteta ovih lokacija kako bi se počelo s izmještanjem migranata. Da je situacija u Vučjaku nepodnošljiva, uvjerili su se predstavnici Evropske komisije. Mi smo došli da posjetimo Vučjak, mi smo naravno pričali sa lokalnom zajednicom o ovom mjestu, sad smo došli da posjetimo i definitivno smo se došli i uvjerili da su uslovi ovdje jako loši i sad još više tvrdimo da ovaj kamp zaista mora da bude zatvoren, da se nađe alternativna lokacija i za smještaj ovih ljudi. We are very worried for the people here. We visited not. Mi smo zaista vrlo zabrinuti za ljude koji ovdje borave, za njihovo zdravlje, za sigurnost njihovu. Dakle, smatramo da su uslovi jako loši i još jednom potim da se ovaj centar mora čim prije zatvoriti, da se nađe neki njih druga lokacija za njihov smještaj, dakle ljudi ovdje ne mogu boraviti tokom zime. Bišćani s nestrpljenjem očekuju epilog razgovora oko migrantske krize koja je u USK poprimila razmjene humanitarne katastrofe. U Vučjaku na stotine migranata boravi pod otvorenim nebom u nehumanim uslovima. I građani i vlasti poručuju da Bihać više ne može sam nositi teret migrantske krize. Održana je hitna sjednica vlade kantona Sarajevo o temi migrantska kriza. Kako su iz vlade kazali nakon sjednice, besmisleno je da se ovim problemom bave kantonalne ili općinske vlasti. Donesena je jednoglasna odluka da nema prijema migranata na područje kantona Sarajevo bez sistemskog rješenja ovog problema na nivou države. Kanton Sarajevo i opštine koje pripadaju kantonu Sarajevo ovdje zajedno vam poručuju nećemo dozvoliti otvaranje novih migrantskih kampova ukoliko ne budu dio rješenja za cijelu Bosnu i Hercegovinu. Ingerencija je državna, država treba da se bori sa nečim s čim se mnogo jače države teško bore. Pitanje migrantske krize, pitanje državne vlasti. Apsolutno je nedopustivo da se pritisak migrantske krize i generalno pitanje migrantske krize bave kantonalne vlade ili opštinski nivoje vlasti. Zato mi kažemo ne onim aktivnostima koje znači samo opterećenje jedne lokalne zajednice. Dio smo kompletnog rješenja za državu Bosnu i Hercegovinu koja uključuje kanton Sarajevo, pa ako treba je da ne bude, da najviše podnese tog rizika, ali da u to rješenje budu uključeni svi. A odluka federalne vlade da jedna od lokacija za migrantski centar bude u Tuzli, u bivšoj kasarni u naselju Ljubače, za gradsko vijeće Tuzle, ali i za mještane Ljubača je neprihvatljiva. Traže da federalna vlada nađe drugu lokaciju koja nije u naseljenom području. Navode i to da je ovo područje i dalje pod minama. Ova kasarna u selu Ljubače u vlasništvu je vlade federacije. Mještani kažu kako su svjesni da se mora pronaći smještaj za migrante, ali ih u svom selu ne žele iz brojnih razloga. S obzirom na iskustva ova što pratimo na medijima, kako se ponašaju ti migranti, vjerujte da smo zabrinuti za bezbjednost. Razočarani samom pomisli da se takav kamp gradi u centru industrijske zone preko puta hotela sa 5 zvjezdica, u centru naselja. Mi nismo protiv rješenja izbjegličkog pitanja, čak šta više smo za rješenje.
ali smatramo da ovo nije najbolje rješenje. Predstavnici mjesnih zajednica koje gravitiraju oko kasarne kažu kako će migranti u ovaj dio Tuzle unijeti nemir i međunacionalne tenzije. Tu egzistiraju dvije mjesne zajednice, Ljubače i Par selo. I mjesna zajednica Pas je tu, živi i muslimanski živalj i hrvatski živalj i imamo vrlo dobre odnose. I po tom pitanju smo isto zabrinuti da nam to ne bi poremetilo te dobre odnose. O problemu smještaja migranata raspravljalo je Gradsko vijeće Tuzle. Nizom zaključaka zahtijevaju od federalne vlade drugo rješenje. Migrantske centre kao svuda u svijetu ne treba graditi u naseljima, a pogotovo ne u velikim centrima, nego graditi migrantima treba pomoć, ali ne na štetu lokalnog stanovništva. Treba ih graditi tamo gdje nema lokalnog stanovništva, a takvih je prostora u Bosni i Hercegovini mnogo. Imajući u vidu činjenicu da je to područje naseljeno većinskim hrvatskim stanovništvom i moja potpora je tim stanovnicima, a ne odluci vlade federacije. Bilo je i drugačijih stavova na sjednici. Tvrde da se u svemu zaboravlja humanost. Danas svi žele da se riješe tih migranata, ne želi niko blizu sebe. A oni će biti tu pored nas. Bez obzira što mi donosimo ovakve odluke gdje svako kome se migranti primaknu, kaže ne želi ih. Hoće li odluke Gradskog vijeća Tuzla, ali i protivljenje stanovnika koji žive u ovim mjesnim zajednicama, promijeniti stav vlade, uskoro će biti poznato. Dosadašnja iskustva govore da neće. Uposlenici Državne agencije za istrage i zaštitu koji su uhapšeni u okviru akcije Blic preventivno su suspendovani do okončanja istrage ili krivičnog postupka. Inače, sud Bosne i Hercegovine na prijedlog tužilaštva BiH službenicima SIPE Predragu Mrđi iz Banja Luke i Boži Purkoviću iz Istočnog Sarajeva odredio jednomjesečni pritvor. Predrag Mrđa i Božo Purković odavali su službene radnje u okviru predmeta Pero. Na vanrednoj sjednici Skupštine Unsko-sanskog kantona većinom glasova smijenjen je predsjedavajući ove skupštine Agan Bunić. Za Bunićevu smjenu glasalo je 16 zastupnika, protiv je bilo 6, dok je suzdržano također bilo 6 zastupnika. Nije predložen novi predsjedavajući budući da još nema dogovora unutar većine. Ramiz Halkić iz SDP-a do predsjedavajući Skupštine će do novog izbora predsjedavajućeg voditi sjednice. Nobelov komitet odgovorio je na pismo Udruženja žrtava iz Bosne i Hercegovine. Očito je da književno djelo Petera Handke razumijemo na vrlo različite načine, poručuje predsjednik Nobelovog komiteta Anders Olso. Međutim, čini se da imamo zajedničko stajalište u tome što se svi u potpunosti oslanjamo na zakonite i pažljive zaključke Haškog tribunala. Za nas odluke tribunala čine osnovu za razumijevanje suštinskog dijela evropske tragične historije iz koje, nadamo se, svi možemo nešto naučiti, navodi se u pismu predsjednika Nobelovog komiteta. Prelazimo na vijesti iz regije. Obilježena je 28. godišnjica pada Vukovara. Kolonu sjećanja u kojoj je bilo na hiljade ljudi predvodili su članovi porodica ubijenih i nestalih, hrvatski branitelji te visoki dužnosnici Hrvatske. Visoki hrvatski dužnosnici okupili su se kako bi, kako kažu, odali počast gradu simbolu Domovinskog rata i svima koji su dali život za slobodu. Tokom opsade Vukovara stradalo je 2717 vojnika i civila, a grad je gotovo sravnjen sa zemljom. Vukovarski gradonačelnik nezadovoljan je dinamikom procesuiranja ratnih zločina. Znači, danas sam mislima na dečke u tenisicama, na Vukovar iz 91. godine, na hrabrost i sve one ljudske vrline koje su iskazane od strane hrvatskih branitelja, svih ljudi koji su sudjelovali u obrani grada Vukovara. 28 godina nakon, mislim da moramo gledati u budućnost, moramo gledati kako da prije svega na utvrđivanju istine, na procesiranju ratnih zločina, na činjenici da grad treba perspektivu u domovini. Sindikati zaposlenih u obrazovanju u Hrvatskoj ne štrajkuju zbog godišnjice pada Vukovara, ali za utorak su najavili štrajk u svim osnovnim i srednjim školama. Traže povećanje koeficijenta složenosti poslova za 6,11% kako ne bi zaostajali za drugim javnim službama. U štrajku su već 26 dana, tako da je svaki učenik do sad izgubio 6 dana nastave. Premijer Sjeverne Makedonije Zoran Zaev najavio je da će njegova zemlja u januaru postati punopravna članica NATO-a. Zaev je rekao da će i Španija i Francuska uskoro ratificirati pristupni protokol, koje su posljednje od 29 članica koje trebaju ratificirati protokol o pristupanju Sjeverne Makedonije NATO alijansi.
Pitanje kombinata Trepča i nadoknade odštete za ratne zločine počinjene na Kosovu. Dvije su nove studije koje je predstavio Istraživački institut za evropska pitanja i razvoj u okviru projekta istraživanja o završnoj fazi dijaloga između Kosova i Srbije. Istaknuto je da bi Kosovo trebalo tražiti nadoknadu za materijalnu ljudsku štetu koju je Srbija nanijela tokom 90-ih. Brojne kolege, prijatelji i članovi porodice oprostili su se danas od bosansko-hercegovačkog novinara Mladena Marića, koji je preminuo prije dva dana nakon kraće bolesti u 59. godini. Održana je komemoracija, nakon toga Marić je sahranjen na sarajevskom groblju Vlakovo. Cijeli svoj novinarski vijek proveo je na televiziji. Javnosti je najpoznatiji po vanjsko-političkom magazinu Paralele, koji je uređivao i vodio punih 18 godina. Koji je bio Mara? Mara je bio čovjek kojeg se... Teška je ovo situacija i teško je naći... Za njega nije bilo oportunizma, niti je bilo autoriteta kojem on nije mogao sa svojim argumentima koje je sam skupio i istražio reći sve u lice. Zadnji put kad smo se vidjeli, bila je godišnjica pada Berlinskog zida i pričali smo o tome, često smo pričali o tome i rekao mi je, znaš, napisao sam da građevine padaju, ali... Zidovi padaju, ali da zidovi u glavama našim ostaju tužno. Zbog Omara. Nekoliko škola zatvoreno je širom Austrije jer su u dijelove te zemlje pogodile jake padavine. Mnoga područja zametena su snijegom, a prijete lavine i poplave. Evakuisani su i stanovnici u najugroženijim područjima. U nastavku pogledajte i druge vijesti iz svijeta. U Francuskoj se jutro srušio viseći most sjeverno od Toulouse. Nekoliko vozila propalo je u rijeku Tarn, a poginula je 15-godišnja djevojčica. Nezvanično se navodi da je u trenutku rušenja mosta na njemu bilo 9 ljudi, od kojih je dvoje u kritičnom stanju. Razlog rušenja mosta mogao bi biti kamion prekomjerne težine. Ljudi koji su svjedočili kažu da je taj kamion izgledao prilično veliko. Trebamo to prepustiti istrazi. Znam da su nekada teška vozila prelazila. Policija je to nastojala kontrolisati, ali očito nedovoljno. Najmanje 10 ljudi je ranjeno, a 4 ubijeno na zajedničkom gledanju prijenosa utakmice u Friendsu u Kaliforniji. Napadač je počeo da puca nakon što je ušao u dvorište iza kuće u južnom dijelu grada, gdje se jedna porodica okupila sa prijateljima kako bi gledali utakmicu američkog fudbala. Policija još traga za počiniteljem. Protekla noć bila je najburnija u Hong Kongu od početka masovnih protesta protiv kineske dominacije. Nakon što je policija za vikend opkolila univerzitetski kampus na kojem su se zabarakadirali studentski demonstranti, jedan policajac pogođen je strijelom. Policija je odlučila upasti na kampus Politehničkog univerziteta i istirati demonstrante. Nezvanično, povrijeđeno je 38 ljudi. Dobili smo informacije da će nas policija pustiti napolje u blok. Neki demonstranti odlučili su pobjeći, ali onda su svi bili uhapšeni. Sjećam se da su u 5 sati ujutru policajci ušli u kampus. Odjednom smo se svi uplašili da bi nas mogli ubiti. Toliko u ovom pregledu vijesti. Do dnevnika u 19 sati. Lijep pozdrav!